Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Oče, zahvaljujemo ti za riječ. Toliko si predivan prema nama. Mi volimo tvoju riječ i pristupamo joj s poštovanjem. Vjerujemo da će ona donijeti iscjeljenje u naše živote u Isusovo ime. Amen. Prije mnogo godina napisala sam knjigu Ljepota umjesto pepela. Napisala sam je 1994. godine. Ona sadrži dio mog svjedočanstva i govori o koracima koje trebamo učiniti da spriječimo emocionalno zlostavljanje u našem životu. Ova je knjiga puna korisnih informacija i malih pomagala koja će vam pomoći da počnete uživati u životu koji vam je Isus dao. O tome ću danas govoriti. U Izaiji 61 stihovi od 1 do 3 govore o stvarima koje su meni pomogle u prvim godinama mog, može se reći, vrlo zbunjujućeg hoda s Bogom. Jer mi često mislimo, znate, ja sad imam Isusa, idem u crkvu, sve u mom životu bi se trebalo mijenjati. Ali se to ne događa uvijek na takav način. Bila sam u velikoj denominaciji i priključila sam se crkvi vrlo zainteresirana, ali se nije puno toga promijenilo u mom životu. Imala sam nekakvo znanje u sebi o Kristu kao mom spasitelju i slušala sam dobra temeljna učenja o milosti. Razumjela sam milost, razumjela sam doktrine koje sam trebala razumjeti. Čula sam dobro učenje o Ocu, Sinu i Duhu Svetom, o krvi Kristovoj, o smrti i uskrsnuću Kristovom. Ali nisam znala što činiti u svom svakodnevnom životu. 76. godine Bog je dotaknuo moj život na snažan način i dao mi veliku glad za njegovom riječi. I ja sam je počela proučavati. Počela sam shvaćati da imam puno, puno problema u svojoj duši koji su posljedica mog djetinjstva. Vidite, vrlo često, ukoliko ste bili u okolnostima u kojima ste bili povrijeđeni ili ste kao dijete odrasli u odbačenosti, manjku ljubavi i pažnje, mnoštvu verbalnog zlostavljanja ili uz osobu koja vam je ponavljala da niste dobri i koja vam je stalno tražila mane i kritizirala vas riječima nikad neće ništa biti od tebe, zašto ne budeš poput svog brata, zašto ne budeš poput svoje sestre. Ukoliko se tu radilo o seksualnom zlostavljanju, kao u mom slučaju, možda je to od strane tvog oca, majke, nekog drugog u obitelji, susjeda. Možda se to dogodilo 2 ili 3 puta, možda mnogo puta kao u mom primjeru. Možda ste prošli kroz fizičko zlostavljanje. Znam ljude koji su bili zaključani u ormarima, bez hrane, udarani nemilosrdno od strane mentalno bolesnih ili bijesnih roditelja. Nevjerojatno je koliko strašne stvari ljudi rade drugima. No meni je pomoglo to što sam shvatila da povrijeđeni ljudi vrijeđaju ljude. Ne vjerujem da nas se puno budi svaki dan s mišlju. Idem vidjeti koliko ljudi mogu poniziti danas. Mislim da ljudi mnogo puta čine stvari iz svoje povrijeđenosti. I ono što Sotona želi je povrijediti nas da bismo mi postali ljutiti i uvrijeđeni, da bismo sažaljevali sami sebe, prepustili se raznim ovisnostima i onda proveli ovaj život mrzeći i ponižavajući druge tako da bi ti drugi otišli i nastavili činiti istu stvar. To se prenosi s generacije na generaciju. Ali ja sam ovdje da navijestim dobru vijest vama večeras, a ta vijest je da ako ste bili povrijeđeni u svojoj prošlosti, to ne morate širiti dalje. Imate privilegiju govoriti o imenu Isus i vjerovati u silu Božju koja može ne samo vas promijeniti da živite kao da se to vama nije ni dogodilo, nego i spriječiti da vi to prenesete na nekog drugog u svojoj generaciji. To je predivno, radosna vijest. Amen. Dajte Bogu slavu.
U tim prvim godinama, čitajući Bibliju i pokušavajući živjeti ono što ona kaže, dobila sam potrebu vjerovati Božjim obećanjima. Ako ste uistinu jako povrijeđeni i u glavi vam je zbrka, vaše emocije su poremećene, ne znate kako donijeti ispravne odluke, želite biti u kontroli svega ili ste postali pasivni i ne želite donositi nikakve odluke, jednostavno prolazite kroz život i čekate vidjeti što će se dogoditi iz dana u dan. Trebat će vam vremena, ustrajnosti i molitve da biste vidjeli to iscjeljenje očitovano. Moramo naučiti kako ono što legalno imamo kao dar od Boga uključiti u svoj svakodnevni život. Ponekad su ljudi zbunjeni i govore, ali rekla si da me Isus oslobodio. Zašto onda nisam slobodan? Rekla si da sam isciljen Isusovim ranama. Zašto sam još uvijek bolestan? Rekla si da će mi on dati ljepotu umjesto pepela. Zašto mi se život još uvijek raspada? Sve te stvari nam zaista pripadaju. Ovo želim reći svakoj osobi koja nas gleda i na televiziji i povrijeđena je, zlostavljana, iskorištavana, iznevjerena, odbačena, emocionalno ranjena. Najbolje je reći slomljenog srca. Dobra vijest je da te Isus već oslobodio. Već te oslobodio, ali sada dio mog posla kao učitelja je da te naučim kako da izađeš kroz ta zatvorska vrata koja su već otvorena. Da te naučim vidjeti stvari koje ti pripadaju i vjerovati da su tvoje. Vjerovati dovoljno da se istružiš i počneš to živjeti. To je jedno predivno putovanje, uistinu predivno. Koliko vas vjeruje da je razumjelo ono što sam upravo rekla, barem donekle, u redu. Jer kad ovo znate, to vam pomaže da se ne pitate, ako sam spašen, što nije u redu sa mnom? Znate, možete biti spašeni, ali možda još niste obnovili svoj um. Ja sam bila spašena, ali je moj um bio kao kanta za smeće. Nisam znala kako ispravno razmišljati. Bila sam ona koja kritizira i sudi svima, sumnjičava i ljuta. Moje misli su bile mračne i nisam znala da svaki put kad čitam ovu knjigu koju učim, kako razmišljati drugčije. Kada znamo koliko je ova knjiga dragocjena, provodimo puno više vremena nego nekoliko sekundi na dan čitajući je. Amen. Moje emocije su bile u problemu. Nisam znala kako se odnositi prema ljudima. Bila sam noćna mora kad su odnosi u pitanju i moja volja je bila poremećena. Išla sam iz krajnosti u krajnost. Ili sam ja bila ona koja je u kontroli ili mene netko drugi mora kontrolirati. Neprestano sam išla iz krajnosti u krajnost. Iz krajnosti u krajnost. Bog ne želi da živimo na taj način. Dajem vam sliku nekih problema s kojima sam se ja nosila jer želim da znate da sam, iako sam bila spašena, bila očajna i trebala iscjeljenje u duši. Kada sam napustila svog oca sa 18 godina, mislila sam da sam pobjegla od problema i da više neću imati nijedan problem. Pobjeći ću od ovog problema i sve će biti u redu. Nisam shvaćala da sam taj problem, iako sam otišla od njega, ponijela sa sobom u duši. Još uvijek sam imala ostatke toga u duši. I mnogi ljudi ne znaju da trebaju iscjeljenje duše. To što si pobjegao od problema ne znači da te nije ranio. Isus je rekao da je on došao iscijeliti one koji su slomljena srca i osloboditi zarobljene. Tko je osoba slomljenog srca? Ja vjerujem da je to onaj čija je osobnost slomljena, onaj kojemu je osobnost ranjena. Svatko tko dođe na svijet ima određeni Bogom dani temperament. Tvoja osobnost se gradi najvećim dijelom od tvog temperamenta, ali i od stvari koje su ti se dogodile, pogotovo u ranijim godinama tvog života. Ja sam se rodila kao snažan, agresivan, ogorčen karakter. Ja odluke donosim brzo. Hrabra sam, rođena sam za voditelja.
mogu motivirati ljude, ali bila sam ranjena. Moj otac me seksualno zlostavljao oko 12 do 15 godina. Toga se jedino sjećam. Moja majka nije znala što učiniti, iako je znala da se to događa. Jednostavno nije činila ništa. Moj otac me zlostavljao, a majka napustila i provela sam mnoge godine vrlo usamljena. I ono što se dogodilo s mojom osobnosti je da je ona iz snažne osobnosti postala kontrolirajuća osobnost. Mogla sam vas u nekoliko minuta isjeći na komadiće svojim riječima. Amen. Vidite, Bog je stavio dar u moja usta. Ja sam doslovno usta u tijelu Kristovom. Mislim, ukoliko niste primijetili, to je ono što ja radim. Pričam, ništa više od toga. Ne pjevam, ne sviram neki instrument. Ja pričam. Moje pomazanje je u mom glasu. Ja govorim po svem svijetu preko televizije. Zato se ne čudim tome što me đavo kao malu djevojčicu pokušavao toliko povrijediti i raniti iznutra da bih ja postala ona koja bi kad bi god progovorila rekla nešto loše i teško. Bog mi je dao dar pomaganja ljudima. A đavo me ranio i jedino čemu se nadao je bilo da ću ja vrijeđati ljude. Ali hvala Bogu. Hvala Bogu. Hvala Bogu što On liječi slomljena srca, otvara zatvorska vrata i oslobađa zarobljene. Amen. Ja ti želim reći da te Isus može iscijeliti koliko god povrijeđen bio. On nije umro samo da bi mi jednog dana otišli u raj i napokon bili sretniji. Vječni život počinje kada predamo svoj život Isusu i vječni život uključuje život koji Bog ima sada. Mogu vam reći da On nije onaj koji sjedi u nebu i sažaljeva sam sebe. On nije pun ljutnje i gnjeva. On nije deprimiran, On nije obeshrabren, On nije potišten i razočaran. I mi imamo isti život koji prebiva u nama i trebamo mu dopustiti da dotakne našu dušu gdje može započeti taj proces iscjeljenja koji nam treba i onda biti očitovan u našim životima. Bog želi da večeras odlučiš da više nećeš provesti ni jednu noć sa žabama. Što? Kako si sada došla do žaba? Otvorimo izlazak 8. poglavlje. Izraelci su u ropstvu u Egiptu. Tražili su od Boga da im pošalje izbavitelja, Mojsije, koji je predstavljao Isusa, je bio poslan da ih oslobodi. Faraon, koji je predstavljao đavla, ih nije htio osloboditi i Bog je poslao pošasti na Egipat, jednu za drugom. I rekao je Faraonu, ti ćeš imati bjedan život dok ih ne pustiš. Jedna od tih pošasti bile su žabe. Opet Jahve reče Mojsiju, pođi k Faraonu i recimo, ovako govori Jahve, pusti moj narod da ode i štovanje mi iskaže. Ja sam ovdje večeras da vam kažem da mi objavljujemo đavlu. Pusti Božji narod da mu može služiti. Amen. Ja ću večeras biti Božji glasnik i reći ovako govori Bog. Pusti moj narod. Amen. Ako ih odbiješ pustiti, svu ću ti zemlju kazniti žabama. Rijeka će vrvjeti žabama. One će izići i prodrijeti u tvoj dvor, u ložnicu, u tvoju postelju, u kuće tvojih službenika i tvog naroda, pod sačve i načve tvoje. Bog ovdje slika sliku, žabe posvuda. Znate, ako imate bol u svom životu, ona je posvuda. Žabe. Ljute žabe.
žabe gorčine, žabe mržnje. Pratite li me? Kada ćete oprostiti ljudima koji su vas povrijedili? Kada ćete prestati govoriti preteško je? Previše je toga, nije pošteno. Sada. Baš sada. Ovo je dan što ga stvori Jahve. Radovat ću se i klicati u njemu. Izaija 61:1-3. Ovaj dio pisma je predivan. Ovo Izaija prorokuje o Isusu. Duh Jahve Gospoda na meni je, jer me Jahve pomaza. Posla me da radosnu vijest donesem ubogima, da iscijelim srca slomljena. Znate li da Isus nije išao na seminar? Nisam ni ja. I tvrdila sam istu stvar koju Isus tvrdi. Kvalificirana sam jer me On pomazao da radosnu vijest donesem ubogima i siromašnima. Ja ne govorim da Isus nije učio. On je neprestano učio s obrazovanim ljudima. Ali želim vam reći da to što vam nedostaje malo edukacije ne znači da vas Bog ne može koristiti. Bog te je pomazao da činiš nevjerojatne stvari. Njegovo pomazanje je njegova sila. To je dar Duha Svetoga koji dođe na tebe i osnažuje te da činiš sve ono za što te Bog pozvao. Reći ću ti nešto. Ti si čudo koje se tek treba dogoditi. Posla me da radosnu vijest donesem ubogima, da iscijelim srca slomljena, da zarobljenima navijestim slobodu i oslobođenje sužnjevima. Dakle, zatvorska vrata su otvorena i ja se nadam da će otvoriti tvoje oči Božjom riječju da to vidiš. Jer kada to vidiš, moći ćeš reći, više ovako ne moram živjeti. Ne moram biti u ropstvu svoje prošlosti. Ne moram se više osjećati bezvjedno jer mi je to moja majka rekla kad sam imao 10 godina. Ne moram misliti da je moja pogreška to što me susjed zlostavljao. Ne moram živjeti pun mržnje i ogorčenosti. Ovo je novi dan. Milost Božja je nova svaki dan i danas je ovo novi početak za mene i novi početak za vas i svakoga tko nas gleda na televiziji. Vi koji nas gledate na televiziji, znajte da vas svi volimo. Predivni ste. Hvala vam što gledate moj program. I ja vjerujem i molim da vas riječ Božja iscijeli u svakom području vašeg života. Oslobođenje sužnjevima, da navijestim godinu milosti Jahvine i dan odmazde Boga našega. Ja volim milost. To znači da Bog čini stvari za tebe, iako ih ne zaslužuješ. I volim ovu riječ odmazda, jer to znači da se ti možeš početi odmarati i da će se Bog obračunati s tvojim neprijateljima. Rekao je, pomazan sam da razveselim ožalošćene na Sionu, da im dadnem vijenac umjesto pepela. Među nama je dosta muškaraca i ovo ljepota umjesto pepela zvuči pomalo ženskasto. Znate, muškarci, mogli biste vi malo koristiti tu riječ ljepota ponekad. Amen. Koliko vas se slaže s tim? U redu. Znači, danas ste u salonu ljepote za vašu dušu. Vijenac umjesto pepela, ulje radosti mjesto ruha žalosti, pjesmu zahvalnicu mjesto duha očajna. I zvaće ih hrastovima pravde.
nasadom Jahvinim na slavu njegovu. I stihovi 7 i 8 su me dugo držali. Dvostruka bijaše njihova sramota. Rug i prezir bijahu im baština. Zato će u zemlji baštiniti dvostruho. Njihova će biti radost vječita. Obratite pozornost da kaže, zato će na zemlji svojoj baštiniti dvostruho. Ne kada dođemo u raj, nego na ovoj zemlji. Zato će na zemlji svojoj baštiniti dvostruho. Njihova će biti radost vječita. Dakle, pogodite što stiže. Dupla nagrada za vašu patnju. Ne dupla patnja, nego dupli blagoslov zbog vaše patnje. Pitate se, trebam li ja nešto učiniti? Da, Duh Sveti će vam dati smjernice. On će vas voditi i usmjeriti. Duh Sveti je naš savjetnik i on zna točno što trebamo raditi i kada, a da nas to u međuvremenu ne slomi. Ljepota umjesto pepela. Dupla nagrada za patnju. Zašto? Jer ja, Jahve, ljubim pravdu. Ja volim to čuti. Bog je Bog pravde. Znate li što to znači? To jednostavno znači da On sve krivo čini ispravnim. Nije li to prekrasno? Ako si zarobljen, ožalošćen, siromašan, ako si ranjen, osjećaš se izgubljeno, ako si uništio vlastiti život, ne moraš se povući u sram i strah, jer si baš ti osoba za koju je Isus umro. On je došao zbog bolesnih, nezdravih. Znate, postoji mnogo načina zlostavljanja. Želim o ovome kratko govoriti. Postoji seksualno, verbalno, psihičko, čak i duhovno zlostavljanje. Neki ljudi čak budu vođeni od strane duhovnog voditelja koji je zlostavljač. Postoji mnoštvo vrsta zlostavljanja, emocionalno, verbalno, riječi koje su izgovorene protiv nas i štete nam. Biblija kaže, smrt i život u vlasti su jezika. Koliko vas je doživjelo verbalno zlostavljanje? Vidite, to je previše ljudi. Đavo je budan i aktivan na zemlji danas. Primjećuje li to itko? Ali reći ću ti, netko drugi ti isto želi nešto reći i to je tvoj nebeski Otac. Ovo je ono što moramo naučiti vjerovati. Nije bitno što ti je mama rekla, nego što Bog kaže. Nije bitno što je tata rekao, nego ono što je Bog rekao. Nije bitno što govori tvoj učitelj, prijatelj iz razreda ili tvoj brat ili sestra. Čak i ako te tvoji roditelji nisu uopće voljeli, ohrabrit ću te večeras. To nije bitno, jer te Bog voli. Bog te voli i voli te zauvijek, savršenom, potpunom i bezuvjetnom ljubavlju. Iskreno, ja mogu reći da me roditelji nisu voljeli. Mislim, mama me voljela, ali svoje dijete ne napuštaš u takvim situacijama. Ona je imala slabosti i strah. Razumijem sve to, nemam ništa protiv nje, ali nikad nisam dobila ni tračak ljubavi koju bih trebala osjetiti kao dijete. Od svojih roditelja bismo trebali učiti o Božoj ljubavi, ali ne učimo. Ali nije prekasno za tebe da sad počneš. Nije bitno, sjediš li danas ovdje, imaš 75 godina, možeš početi večeras. Prihvaćanje Božje ljubavi. Ljubav Božja je ona koja iscjeljuje naše ranjeno srce. Pokazat ću vam dio pisma iz poslanice Efežanima 3.16 i želim da ovo počnete moliti za svoj život svaki dan. Poslanica Efežanima 3.16. Ja ovo molim svako jutro. Znaš, kada počneš govoriti riječ Božju svojim ustima, kada počneš to vjerovati i govoriti i počneš moliti ovo, On će ispuniti
svoja obećanja ako im vjeruješ. Amen. Dakle, reci, Bože, ja ovo vjerujem i ja to primam danas. Neka vam dadne prema bogatstvu svoje slave da se ojačate u snazi po njegovu duhu unutarnjeg čovjeka. Haleluja. Duše sveti, dođi i postani dio moje osobnosti. Dođi danas i nastani se u meni, jer onda neću više biti loš nego dobar. Neću biti tužan nego sretan. Neću biti ljut, bit ću radostan. Neću sažaljevati sam sebe, nego ću otići iz ove prostorije nekom kome treba. Dođi, duše sveti, nastani se u meni. Koliko vas će ovo početi moliti svaki dan?